dolazi gost dana! Gost dana! Evo, dolazi samo što nije. Usprkos mnogobrojnim proturječima od procesa kandidature, izbora i provjere kandidata do njegovog izbora i nasilne uguracije, netom prije početka izbornog procesa, jučer je dužnost glavnog državnog odvjetnika preuzeo Ivan Turudić, poznati kao Ture Bure. Predsjednik Zoran Milanović na to rekao da je pala još jedna neovisna institucija Republike Hrvatske. Ova tvrdnja zabrinjavajuća je iz razloga što je Ivan Turudić, koji javno i nedvosmisleno izrazio svoju bliskost i privrženost HDZ-u. Zabrinutost poprima svoj oblik krećući od odluke Sudačkog vijeća Visokog kaznenog suda, koje je odbacilo pritužbu predsjednika tog suda Željka Horvatovića za pokretanje povrede kodeksa sudačke etike zbog sastanaka s optuženim, a sada pravomoćno osuđenim bjeguncem od hrvatskog pravosuđa Zdravkom Mamićem. Ova zemlja se pojačava ukoliko se uzme u obzir da je zbog nepovjerenja u nepristranost bilo poželjno da se izuzme iz nekih od kapitalnih slučajeva korupcije i štete pričinjene državnom proračunu, kao što su, na primjer, eto, Agrokor, Janaf, slučaj Rimac. O tome danas u emisiji Gost dana razgovaramo sa saborskim zastupnikom iz redova SDP-a, Mišelom Jakšićem, koji je ujedno i bivši predsjednik saborskog odbora za pravosuđe, te gradonačelnik Koprivnice. Gost dana! Zvoniti telefon! Alo, zvoniti telefon! Zvoni telefon! Javi se! Dobar dan, Radio Nacional. E pa, gospodine Mišelo Jakšiću, dobar vam dan i dobro nam došli u ete Radio Nacionala. Dobar dan i vama i svima onima koji slušaju Radio Nacional i hvala vam na vašoj dobrodošlici. Još bolje vas našao. Hvala vama i stojite možda ispred onog crteža Koprivnice, ispred kojeg uvijek stojite kad dajete izjave. A trenutno primijetila ne, sad sam na nekom terenu van ureda. Da, primijetila sam, zgodan je to. To je u vašoj sobi, jel da? Tako je, to je u gradonačelničkom uredu u Koprivnici. Dobro. Ali drago mi je da ljudi akceptiraju te kako slike ne, naše Koprivnice. Da, ja uvijek to gledam, jeste tamo ili niste. Evo, da, prati moram vas... paziti da ne budemo tužni za skriveni marketing. Ne, to smijete, svoj grad uvijek možete promovirati. Više što je Koprivnica doista jedna od najugodnijih gradova u Republici Hrvatskoj, zaradu s Varaždinom, ali to je druga tema o kojoj ćemo jednom drugom prilikom. A vas, evo, šta vas, ja mogu, prati vas ova funkcija predsjednika saborskog odbora za pravosuđe, ne znam hoćete li opet to postati, ali do sada ste bili i dosta ste se bavili gospodinom Turudićem u prošlom mandatu i sva što ste radili zajedno sa cjelokupnom opozicijom, da on ne bude imenovan, međutim, on je imenovan i preuzeo dužnost. Saborski zastupnici baš ono u prošlom mandatu i prije izbora iznosili su silne primjedbe na kandidaturu Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Rijeke pravde održale su prosvjed, vikalo se tamo na Markovom trgu, mediji razotkrivali detalje po i raznih njegovih prijestupa, ali eto, ništa nije urodilo plodom, on je preuzeo dužnost. Kako vi to komentirate? Je li to silovanje demokracije? Može mu se, što bi se reklo našem premijeru? Zašto je njemu tako to bitno da je on baš da je Turudić taj? Dakle, ono što je činjenica koju vidimo i kroz Sabor, ali i kroz druge postupke Vlade Republike Hrvatske koju predvodi Andrej Plenković, da si oni svo ovo vrijeme u svim tim mandatima, da je jako puno truda da sve neovisne institucije u Republici Hrvatskoj ili stave pod svoju šapu ili ih jednostavno s vremenom eutanaziraju. Sjetimo se samo što su radili povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa, kakav je odnos prema pučkoj pravobraniteljici, što smo sve imali oko izbora predsjednika Vrhovnog suda, što se događalo u DORH-u i USKOK-u u proteklom mandatu, tako da ovo nije nikakvo iznenađenje. Ono što je vrlo zanimljivo, da unatoč svemu što se pričalo, to što se čulo, čak je i Andrej Plenković na kraju priznao da je neke stvari znao da bi možda reagirao drugačije, ali je ostao i dalje na tom tragu. Ali on tragu. Ne mijenja mišljenje jer ima svoj dalmatinski dišpet, a možda i neke druge razloge. Pa ja bih prije svega rekao da je tu pitanje ega i teško priznavanje toga da je pogriješio u nekoj procjeni, što
nije dobro ni s ljudske ni s državničke razine ponašanje i ne nosi nam ništa dobro. Mogli bi mi sad nabrojati jako puno ministara koji su opstajali na svojim funkcijama, iako je i sam Andrej Plenković znao da su debelo podkapacitirani samo zbog njegovog ega, da ne mora priznati da nešto nije bilo u redu. Možda mislite na Banožića, na primjer. Jel tako? Pa meni je žao što se dogodilo gospodinu Banožiću na osobnom nivou, jer je to tragedija sigurno i njemu, a poglavito obitelji. Ali prije toga je bilo jako puno razloga da, prvo da uopće nikad ne bude imenovan, a kamoli da, da bude ministar, ali da, on je jedan od primjera. Ali je najveća da. Katastrofa što se čekala jedna ljudska tragedija da bi ga se smijenilo, a znalo se da se čeka samo da se nešto dogodi. Nažalost, ovo je završilo strašno, strašno ružno. Za Ivana Turudića znamo, i on to nije skrivao niti s kim se družio, niti da je u nekoj svojoj mladosti bio obojen sa HDZ-om. Znamo da voli svjetla reflektora javnosti, da će to biti vrlo zanimljivo, poglavito kad znamo da ta prijateljstva mu ipak predstavljaju pred građanima određeni balast. I kad zbrojimo cijeli taj proces gdje ni sam premijer na kraju nije znao da li je trebalo raditi sigurnosnu provjeru ili nije, sigurno je da sve to zajedno neće doprinijeti tome da građani počnu više vjerovati hrvatskom pravosuđu i samim institucijama naše zemlje. To nije dobro. No da ne ispadne da se bavimo samo HDZ-om, mislim da se i mi u oporbi trebamo oko nekih stvari preispitati, oko koncipiranja programa, oko komuniciranja prema našim biračima i prema svim građanima ove zemlje, jer unatoč 30 ministara, unatoč smijenjenih 30 ministara, unatoč problemima koje imamo u institucijama i koje svi vidimo, opet nismo napravili dovoljno da bismo formirali vladu. E, drago mi da ste se posuli pepelom. Mi smo tu puno pričali o tome kako je borba protiv korupcije, protiv Ivana Turudića i Lex AP-a nije dovoljan motiv. Očito bio za vaše birače i nije vam uspjelo, a nije vam uspjelo možda i zbog one diverzije predsjednika Milanovića u izbore, ali dobro, to je druga priča. Međutim, evo, iako i sam uvelike pridonio to jučerašnjoj mogućnosti da se primopredaja dogodi upravo svojim sudjelovanjem u kampanji, evo to je moje osobno mišljenje, predsjednik Milanović je rekao nešto s čim se moramo složiti, a to je da je još jedna neovisna institucija Republike Hrvatske pala pod utjecaj HDZ-a. Što će to značiti za pravosuđe u cjelini, jer znamo da povjerenje hrvatskih građana u pravosuđe je vjerojatno najniže u cijeloj Europskoj uniji. Mi u pravosudnom sustavu imamo jako puno vrhunskih profesionalaca i mladih ljudi kojih je nažalost sve manje, koji i dalje vjeruju u sustav i misle da se sustav može popravljati. I mislim da zbog tih ljudi ne bi bilo korektno da sve gledamo kroz prizmu Ivana Turudića, koliko god se slagali s njegovim imenovanjem ili se ne slagali. Ono što mislim da je ključno sad u narednom vremenskom razdoblju, da konačno vidimo što to vlada ne nudi, to je preteška riječ, nego što to vlada planira raditi sa hrvatskim pravosudnim sustavom kroz prizmu podizanja infrastrukturnih kapaciteta, ljudskih kapaciteta, kapaciteta u opremi, svega onoga gdje nisu napravili apsolutno ništa i što je apsolutno doprinijelo tome da se urušava neovisnost, da pada povjerenje građana ili ti percepcija pozitive koja više niti ne postoji i da sve više ljudi iz tog sustava odlazi, a novi mladi ljudi ne žele doći. Da, dobro, Zoran Milanović ostaće veliki kritičar samog Turudića, ne znam kako će to utjecati i na njegov autoritet, ali i na percepciju svih presuda koje će eventualno dolaziti ili istraga koja će se voditi. Ko će uopće to namjerovati? Sigurno da to nije jednostavna situacija i da tu Ivan Turudić nije u lakoj situaciji. Koliko se sam doveo s nekim stvarima u nju, koliko nije, ne bi sudio jer o puno toga dovoljno niti ne znam, ali da je situacija jednostavna, laka nije. Da, nevjerojatno koliko on bio uporan da ostane kandidat. Mislim, ja bi nakon svega onoga što mi se događalo odustala, a on nije. Očito ima jako... Svaki čovjek ima jako, svoj stil. Jako čvrst razlog. Naime, evo i jučerašnja presica je bila dosta znakovita. Gospodin Turudić lijepo je počeo, pozdravio novinara, na kraju je bio vidno nervozan, pa i neugodan, rekla bih, prema našim kolegama. I to na neki način i označilo smjer njegova djelovanja. Prvo, on je rekao da on nije kriv za sva ta djela koja mu se stavljaju na teret, jel? A zatim je, evo kako bi rekao Penava, odbio komentirati vruće krumpire, kao što su evo slučaj geodetskog ili na primjer diploma ministra Dabra iz Travnika. To su najnoviji slučajevi koji nemaju direktne veze s njim. Nije to htio komentirati, bio je dosta onako baš neugodan. Evo, kako vi to ste vidjeli tu presicu?
Mislim da je proizvedena prevelika tenzija na same presici i da to nije nešto što će olakšati posao i rad niti njemu, niti će vraćati povjerenje građana prema samom radu DORH-a. I tako da dobro je sama presica krenula, ali nije baš najslavnije završila. Što se tiče komentiranja predmeta koji jesu u toku, tu mogu reći da ga i sa ljudske i sa profesionalne strane razumijem, jer teško je na dan primopredaje sad davati nekakve monumentalne izjave o predmetima koji jesu u tijeku, pa i da ih je malo prije došao pitanje što bi mogao baš tako urbi et orbi obznaniti javnosti. A što se tiče Mamić, Rimac, susreti, ne susreti, kada, zašto, to je nešto gdje može očekivati da će da ga to pratiti dosta dugo vremena. Pa Bože moj, objavljene su sve te poruke, to što on govori o malicioznim medijima koji su, mislim, to je činjenica. Nije to ni demantirao, jel, prema tome čemu čuđenje zbog pitanja koje su mu postavljena. Dosta logično. Pa dobro, ali ako se čudi premijer Plenković, onda što očekivati od Ivana Turudića? Da. Ima još jedna zanimljivost, naime ta Turudićeva sinkopa je očito uznapredovala, pa je izjavio isto tako kako nikada nije rekao da ured evropskog tužitelja u Republici Hrvatskoj nije potreban, onda su mu mediji odmah pustili snimku gdje je to rekao. Pa dobro, tada je on imao krivi izbor riječi, ali pitanje je koliko je to bilo potaknuto i komuniciranjem Andreja Plenkovića, koji je imao isto nekoliko vrlo ružnih osvrta na rad europskog javnog tužitelja. I sigurno da onda kad su vidjeli da su pretjerali, da je to u Briselu gdje Andrej Plenković voli biti najbolji europski đak, nije naišlo baš na pljesak i aplauze, a to je jako važno Andreju Plenkoviću za njegovu karijeru, tada su očito donijeli odluku da će poprilično reterirati. Da. Ono što je komunicirano od strane vlade i Andreja Plenkovića u slučaju geodezija je nešto što je apsolutno ruganje građanima ove zemlje, jer je ispalo, ok, nešto se dogodilo, ali mi sad dokazujemo... A to su bile naše pare, a ne evropske. Tako je. Ako nas kradu naše i naše pare, onda je ok, preživjet ćemo. I to je izuzetno loša poruka. Što isto tako nije istina, jer vi znate kao ja da se to na brzinu prepisalo na hrvatski proračun, da ne bi ispalo da su evropski novci u igri. Da, pa da, očito nije bilo dovoljno, da... jer evropski javni tužitelj radi dalje. Da, očito nije, da. Malo su prekasno reagirali. Ima još jedna, dakle, stvar koja se dogodila danas, a to je da je, to je bio prvi potez, da je Turudić imenovao Svena Miškovića, voditelja odjela tužitelja, dosadašnjeg zamjenika ravnatelja USKOK-a, za ravnatelja USKOK-a. Što vi kažete o tome? Je li to politička odluka ili kakva odluka? Ne, ne. Osobno čovjeka ne poznajem, ali ono što sam pratio što kroz rad u odboru, što kroz medije, njegov dosadašnji rad, mislim da tu ne postoji nikakvo pitanje koje bi se moglo vezati u stručno samo gospodina Miškovića. I ima još kvalitetnih ljudi u sustavu USKOK-a, ali tu se moram vratiti na nešto što sam već rekao tijekom svakog razgovora. I oni će raditi, moći će raditi koliko će imati podršku i suport koja se vidi kroz prava, kadrove, resurse, opremu, zgrade. Da, da, on je tu nešto obećao da će to kao popraviti, ali dobro. Inače, ne može to popraviti Ivan Turudić, može nešto malo. Tu je presudna odluka Vlade Republike Hrvatske. Naravno, evo, samo da se još vratimo malo na taj ured Europskog javnog tužitelja. Nakon svega što je izrečeno, mislite li da će ta suradnja biti djelotvorna? Da će Turudić na to pristati i da će zaista surađivati? Najiskrenije mislim da da. Jer je to nešto što je diktirano od Brisela i to je blamaža koju si HDZ ne bi dozvolio. Odnosno Andrej Plenković. HDZ možda bi, ali Andrej Plenković ne bi. Da, krivo sam se izrazio. Jedan dio HDZ-a sigurno bi. Oni bi ih vjerovatno protjerali, a Andrej Plenković i njegov krug ljudi si to sigurno ne bi dozvolio. Da. Evo, možda još samo oko ovog Turudićevog imenovanja. Nekoliko dana prije preuzimanja dužnosti, Visoki kazneni sud je ustvrdio da nema ničeg spornog u njegovom imenovanju sa stanovišta sudačke etike, jer nije moguće točno utvrditi kada su se dogodili njegovi susreti sa optuženicima kao što su Mamić i Rimac. Je li slučajno ova odluka Visokog kaznenog suda donesena, evo, baš nakon izbora? Pa sad, možemo sumnjati u sve i svašta, ali činjenica je i za to je glavni krivac HDZ, jer znamo ko je kreator stanja u hrvatskom pravosuđu, da se naše sudstvo u puno situacija pokazuje i ponaša kao apsolutna država u državi.
oni su iznad svega, oni imaju svoja prava, nitko ih nema pravo ništa pitati. Ako ih pitaš zašto stvari idu tako, zašto neki procesi toliko traju, odmah si pod sumnjom da želiš utjecati na rad hrvatskog pravosuđa, i to je jedna od odluka koja me nije iznenadila ni sa tajmingom ni sa odlukom, jer jednostavno tako oni funkcioniraju. Ono što je meni fascinantno u tome svemu, da se kroz to totalno derogira Hrvatski sabor, jer ako je Hrvatski sabor sa svojim saborskim zastupnicama i zastupnicama koje biraju građani ove zemlje tijelo koje treba usvajati izvješće o radu Vrhovnog suda, DORH-a, da sad ne nabrajamo sve te institucije, a da ti ljudi znaju počesto doći u sabor i na naša pitanja odgovarati, vi to nemate pravo pitati, vi to nemate pravo znati, vi to ne smijete komentirati jer udarate na našu neovisnost, onda svako racionalno može vidjeti kolike je to razmjere poprimilo u jednom parodičnom smislu. Uh-huh. A sad kad smo već kod Hrvatskog sabora, mislim, niste ga uspjeli zaustaviti, dakle on je prvo imenovan 2 mjeseca prije isteka mandata Zlate Hrvoj Šipek, sad je, hvala Bogu, i preuzeo dužnost. Može li uopće opozicija više? Ima li nekih načina kako možete nadzirati njegov rad ili eventualno pokrenuti neke mehanizme da ga se smijeni? Ono što je sigurno da će Ivan Turudić sa svojim izvješćima o radu treba dolaziti u Hrvatski sabor. Naravno da tu uvijek postoji onaj okvir koji HDZ voli koristiti da se podnašanje tih izvješća razvuče od nemila do nedraga, pa recimo, onda, ono, da, pa ćemo onda 2025. raspravljati o izvješću iz 2022. Ali tu ima alat koji oporba ima, gdje možemo skupiti potpise i to izvješće prizvati u sabor. Što se tiče samih smjena, promjena, ajmo biti realni. Ja bi sad mogao populističko-demagoški izreći svašta, ali nakon kupoprodaje DP-a koji je apsolutno izvarao svoje birače i pogazio sve ono što je pričao u protekle 4 godine o Andreju Plenkoviću i HDZ-u, ne vidim koji je tu voljni moment da se ta rasprava uopće pokrene, jer i da se nešto iskomplicira zbog politike, biznisa, čega li već sa DP-om, znamo da je tu uvijek džoker zove Milorad Pupovac, tako da to mislim da trenutno nije realno. Dobro, kad smo već kod te kupoprodaje sa DP-om, pa niste ni vi se libili eventualnog dogovora s DP-om nije oko one velike ista antikorupcijske koalicije. Da, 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 to bez obzira. Znam da ne bi bilo isto, da ne bi bila vlada, ali sve jedno. To apsolutno nije ista situacija, to je bio pokušaj da se na temelju onoga što smo o antikorupciji i o stanju u hrvatskom pravosuđu i pojedinim zakonima, sad pričamo o Lex AP u izbornom zakonu, svi zajedno kao oporba pričali. To je bila ponuda da se na tim temeljima konstituira Hrvatski sabor, da se donese tih 4, 5, 6 odluka za koje smo se svi slagali u oporbi da ih trebamo donijeti i nakon toga da se ide na izbore. Ali da se pokaže građanima da je moguće stvari raditi drugačije i kvalitetnije. Ali da li građani to nisu prepoznali? Ali dobro, još malo izlazimo izvan teme, ali vidite li vi tu pucanje braka? Postoji jedna teza, naime, u najnovijem broju tjednika Nacional, evo, je dosta veliki tekst o tome kako zapravo Andrej Plenković namjerno provocira Domovinski pokret kako bi ta koalicija što prije puknula i kako bi se onda pokušalo krenuti u jednu veliku koaliciju sa SDP-om. Što vi kažete na to? Ne vidim nikakav prostor niti potrebu za velikom koalicijom. HDZ je pokazao da će uvijek dokupiti što im fali do većine sa svih ideoloških polova, jer i sada imaju sa svih ideoloških polova, a SDP mislim da ima primarnu zadaću da vidi što je napravljeno u ovoj kampanji dobro, vidi što je napravljeno loše, posloži sebe, posloži svoje programe, posloži svoju komunikaciju s biračima i nakon toga na sljedećim izborima, kad god oni bili, pobijedi na tim izborima. Dobro, ali ovaj prvi dio, mislite li vi da stvarno ovaj Plenković testira DP da bi ga se rado riješio? Mislim, sad ovo sa Miloradom Pupovcem je došlo do usijanja. Sigurno je da oni nisu u nekom velikom prijateljstvu i ljubavi, da ih spaja apsolutno jedino interes. Mislim, osobito nakon onih snimki koje smo mi objavili. Spaja ih jedino interes. Da. Sigurno je da tu ima malo i sitnih čarki za potrebe europarlamentarnih izbora, da ipak malo opet izmotiviraju svoje birače, ali mislim da sam to čak vama i rekao prije nekoliko godina, kad netko postane žeton, taj iz vlade izlazi jako teško. I tako očekiva da će se sad oni odreći svojih apanaža i nekakvih životnih planova da bi zbog odgovornosti prema građanima ove zemlje se išlo na izbore, mislim,
ajmo biti ozbiljni, to se neće dogoditi. Evo još malo da se vratimo na Turudića koji će biti odgovoran za neke od najvećih procesa u državi koji su krucijalni za uspostavu vladavine prava i borbu s korupcijom. On je spomenuo neke, Agrokor je jedan od tih gdje je očito bilo jako puno grešaka. Očekujete li vi da će on doista ubrzati te procese, jer to traje beskreno? A dotle se razvlači Fortenova i pokušava uvesti mađarski kapital i tako dalje. Proces Agrokor je pokrenut prije 7 godina, mi još zapravo nemamo ništa. Da. I to govori o stanju i ozbiljnosti besmisla koje imamo u tome što se napravilo prema hrvatskom pravosuđu i kako te stvari funkcioniraju. I onda možemo tu temu nadoraditi i onda uvodimo Lex AP gdje kažemo da do podizanja optužnice mediji o tome ne smiju niti pisati ni propitivati i možemo vrlo lako zaključiti da bi to bilo genijalno jer već 7 godina o Agrokoru odlično se ne bi znalo tako ništa. Je. I tako 10 godina onda izjav Vuk Magare, više se niko ne sjeća što je bilo. Jer ili zastara ili uvjetna kazna. Dobro, gospodine Jakšiću, ne znam hoćete li opet biti predsjednik saborskog odbora za pravosuđe. Na ždrijebu je to dobio Most, tako da će to biti kolega Grmoja. A, bit će kolega Grmoja, pa dobro, onda ćemo njega rešetati u buduće, ali vi ćete svakako... Ali ostajem član odbora. Ostajete član odbora, ako zna možda postanete i predsjednik SDP-a, to je jedna druga tema. Predlaže vas gospodin Neven Bosilj, baš smo s njim razgovarali prošli tjedan. Kaže da ste vi pravi odabir. Pa imam puno kolega u SDP-u s kojima sam dobar, Neven Vasilj definitivno jedan od njih, ali trenutno sam osobno apsolutno fokusiran da na polju moje odgovornosti, a to je Koprivnica, Koprivničko-križevačka županija, naravno i naši susjedi, napravimo sve da ostvarimo čim bolji rezultat na europarlamentarnim izborima, a nakon toga će predsjednik i predsjedništvo morati podnijeti izvještaj i o parlamentarnim i o europarlamentarnim izborima, donijet će se neki zaključci i tad se ide na unutarstranački izbor. I tad, trenutno to nije očekujete tema. Li ostavku Peđe Grbina? Nije to trenutno tema, ajmo odraditi europarlamentarne izbore. Je, svima osim vama, valjda, ja ne znam, osim SDP-ovcima. Pa to je tema, bilo bi logično, ne? Izgubio izbore čovjek. Mislim da... Cilj svih nas u SDP-u, jer nas je valjda spojila u toj stranci neka ideja da je stvari moguće mijenjati i raditi bolje za ovu zemlju, treba biti glavni fokus rezultat na europarlamentarnim izborima. Mi svejedno poslije europarlamentarnih izbora statutarno ulazimo u proces unutar stranačkih izbora i tada će se sve morati reći. Ok, mi ćemo vas naravno zvati ponovno, hvala vam lijepo na ovom razgovoru, pozdravite Koprivnicu, čujemo se nekom drugom prilikom. Bog, do slušanja, bog, bog. Zene, bog. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej, ej. Doviđenja, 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 dženja. Gost dana! Evo još jedan puta gost dana Radio Nacionala bio je saborski zastupnik iz redova SDP-a Mišel Jakšić, bivši predsjednik saborskog odbora za pravosuđe, te gradonačelnik Koprivnice. Otišao, gost dana! Osu, nema ga više! Osu, čovjek doma!